Ukupno 70 izabranih vijećnika u gradska i općinska vijeća te županijsku skupštinu HSS-u je dovoljno za drugo mjesto u Brodsko-posavskoj županiji iza HDZ-a, a ispred SDP-a za 19 mandata. HSS je pobjedom Danijela Marušića u prvom krugu zadržao i poziciju zamjenika župana. Što dovoljno govori da smo u prethodnom mandatu dobro radili i da su ljudi prepoznali taj rad, ali to za nas i obaveza da nastavimo još bolje i kvalitetnije raditi i vjerujem da ćemo sve ono što smo u našem programu, u našim izlaganjima predstavili biračima zašto su nam dali glas i opravdati to ukazano povjerenje, a naravno da smo otvoreni za sve sugestije i suradnje i sa jedinicama lokalne samouprave, nam je cilj ravnomjerni razvoj naše županije. Koalicijska lista s partnerima iz Stranke umirovljenika osvojila je 5 mandata, pa će u županijskoj skupštini HSS imati 4 vijećnika. Glasali su za program Hrvatske seljačke stranke, koja će i dalje kroz županijsku skupštinu sa izabranim vijećnicima zagovarati interese ruralnog ili mi ćemo reći seoskog prostora koji nikada neće biti zaboravljen od Hrvatske seljačke stranke. HSS je u prvom krugu dobio načelnika u 4 općine. U općini Dragalić je najbolji izborni rezultat za načelnika, gotovo 70% glasova, dokaz je da se izbori dobijaju 4 godine ili praktično protekle 4 godine se izbori gube. Mi smo evo po treći put pokazali da 4 godine radimo na dobrobit svih građana općine Dragalić i da pokušavamo tu sredinu napraviti i učiniti prepoznatljivom na području naše županije i šire. Drugi najbolji rezultat stigao je iz općine Orjovac, gdje je također aktualni načelnik osvojio gotovo 70% glasova. I osvojili smo sa samostalnom listom za općinsko vijeće 43,80 i nešto, znači skoro 44%. Imamo također većinu u vijeću, ne apsolutno, ne natpolovičnu, ali imamo sasvim dovoljno, imamo stabilno vijeće, ćemo sigurno uspostaviti. HSS je zadržao i načelnika u općini Vrbje. Drago mi je da u ovome raspoloženju pesimističnom, da ovo nisu bili izbori protiv, nego za dobar rad, za rezultati koji su evo postignuti i da su to naši birači prepoznali. Među 4 načelnika koji su u prvom krugu potvrdili kako ostaju na dužnosti je i općinski čelnik u Brodskom Stupniku. Od 13 mandata za općinsko vijeće Hrvatska seljačka stranka je osvojila 5 mandata, zajedno sa koalicijskim partnerom HDZ-om imamo dovoljnu većinu da sastavimo vijeće. To nije konačni popis HSS-ovih načelnika, istaknuto jer uvjereni su u pobjedu u nedjelju u drugom krugu u Starom Petrovom selu, Novoj Kapeli i Slavonskom Šamcu.